بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, salavat i selam neka su na Allahog poslanika Muhammeda, ali i salatu wasalam, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Cijenjeni gledatelji, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Nakon govora o surama Al-Fatiha, suri An-Nas i suri Al-Falaq, evo nas u druženju sa surom Al-Ikhlas. Već kroz govor o vrijednostima sura Al-Falaq i An-Nas smo spomenuli nešto o suri Al-Ikhlas. Međutim, ako Bog da, ovoj emisiji ćemo joj posvetiti svo naše vrijeme, mada ona zaslužuje puno više od toga. Uistinu je teško govoriti o ovoj suri, jer je njena osnovna tema, jedina tema, Allah Đelešanu. U ovoj suri kad govorimo, trebamo govoriti o Allahu, gospodaru svjetova. Čovjek se boji da nešto pogrešno ne kaže, da ne izostavi nešto što je važno ili da se pogrešno izrazi kad govori o gospodaru uzvišenom. Zato molim Allah Đelešanu da nam olakša da evo na najljepši način u ovoj emisiji predstavimo suru Al-Ikhlas. Sura Kul Huvallahu ili Al-Ikhlas ili suretu Tevhid ili sura As-Samed, sve su to njeni nazivi, je sura koju, vjerujem, svaki musliman zna na pamet. To je prva sura koja se čak često i prije Fatihe nauči kod male djece, zato što je kratka i lahka i jednostavna. S jedne strane, s druge strane, Allah Đelešanu je toj kratkoj, maloj suri sa malo riječi od 4 ajeta usadio temelj vjere. Temeljni koncept islamskog vjerovanja tevhida je ugrađen upravo u ovoj suri i u njoj pojašnjen. I zato ona ima posebnu i iznimnu vrijednost. Prije svega što joj je osnovna tema Allah Đelešanu, jedina tema, ni o čem drugom ne govori, kao što je i ajetul kursi, ajetu koji govori o Allahu Đelešanu, pa je najvredniji ajet u Kur'ani Kerimu, tako i ova sura jedino o gospodaru svjetova govori o temeljnom konceptu vjere tevhidu i zato je iznimno vrijedna i posebna sura. Naime, to je sura za koju imamo najveći broj vjerodostojnih hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji govori o njenoj vrijednosti. Definitivno sura o kojoj se poslanik sallallahu alejhi ve sellem najviše puta izrazio o njenoj vrijednosti i kazao u više hadisa da ona predstavlja ili ima vrijednost kao trećina Kur'ana Kerima. Također, poslanik sallallahu alejhi ve sellem za ovu suru je kazao: onaj koji bude proučio 10 puta, Allah će mu sagraditi dvorac u džennetu. Pa je Omer ibn Hattab radijallahu ta'ala anhu rekao: po Božji poslanici, onda ćemo je puno učiti. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: Allah će dati i više. Allah je blagodaran i plemenit i on će dati više od onoga što vi budete učili. Ashabi radijallahu ta'ala anhum su prepoznali vrijednost ove sure, njenu veličinu i zavoljeli je. Pa se spominje za jednog od njih da kada bi klanjao namaz i predvodio muslimane u namazu, svaki rekat bi učio poslije Fatihe suru Al-Ikhlas, pa onda neku drugu suru. Za drugog također da je svaki namaz s njome završavao. Pa je jednom poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, nakon što mu je odgovorio da to čini zato što je voli, rekao mu je Muhammed alejhi salatu vesselam: Allah te zbog ljubavi prema toj suri zavolio. A drugom je rekao: Allah te u džennet uveo zbog ljubavi prema toj suri. Vidimo da su ashabi radijallahu ta'ala anhum prepoznali njenu veliku vrijednost. Tim prije što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu suru preporučio da se uči na drugom rekatu sabahskog sunneta. Recimo, s njom je dan počinjao. Na drugom rekatu akšamskog sunneta, pa to je početak noći, jel? Također je preporučio da se ona uči na posljednjem rekatu vitra i na drugom rekatu namaza poslije tavafa oko Kabe. Ona je također preporučena da se zajedno sa surama Felek i Nas, Kul Huvallahu Felek i Nas, uči poslije svakog namaza, 3 puta prije spavanja, 3 puta uvečer, 3 puta ujutru, kao zaštita. Isto tako da se uči kao rukija, to jest poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sve tri učio da bi sebi olakšao bolest i tegobe u bolesti koje je imao, kao lijek, znači, i tako dalje, i tako dalje. Velika vrijednost, puno hadisa o njoj, jel, a dovoljno je to što je tema jedina o kojoj govori gospodar svjetova, Allah, jedan, jedini, As-Samed.
Kažemo, ashabi radijalanom su prepoznali njenu vrijednost. Međutim, šta je to ima toliko u toj suri koju mi svaki dan učimo i lagana nam je i ponavljamo je? Šta je to toliko vrijedno? Zašto je ona toliko izdvojena? To ćemo saznati tek kada se prepustimo promišljanju njenih ajeta i značenja i poruka koje u sebi nosi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ. Reci, on je Allah, jedan. Allahu samed, on je, Allah je utočište svakom. لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ, nije rodio i rođen nije. وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ, i nikomu ravan nije. Ovo je prijevod, prijevod značenja ajeta, četiri ajeta sure قُلْ هُوَ اللَّهُ. Sura je mekanska, naravno. Došla je, objavljena je, spuštena u Meki i došla je kao odgovor mušicima, mnogobožcima, idolopoklonicima, koji su poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, pitali o porijeklu njegovog gospodara i da im ga opiši, ko je on, da ga predstavi i kaže njegovo porijeklo. To pitanje je moglo se shvatiti kao provokacija, jer kako će gospodar imati svoje porijeklo, jer on nije rođen i nema oca i majku, on je oduvijek. A možda je vrlo lako bilo i pitanje koje su postavili svog neznanja, jer su oni znali da se njihovi bogovi kojima su se klanjali prave od drveta, od željeza, od kamena i tako dalje, da imaju nekako porijeklo, neko ih je načinio. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala objavio ovu kuransku suru da im odgovori. Kul, reci im Muhammede, ko je tvoj gospodar? Kul huva Allah, on je Allah. Ehad, jedini, jedan. Ova riječ kul, naredba je bila poslanik s.a.v. i svojevrstan odgovor, jel, mušicima koji su to pitanje Muhammedu a.s. postavili. Međutim, u njoj je također i poziv i naredba da se o Allahu govori, da se o Allahu priča, da se poziva Allahu Đelešanu, da ga se predstavi na najispravniji i najljepši način, da ga ljudi shvate i poimaju onako i vjeruju onako kako je to ispravno. Također, ova riječ nam govori da Allaha subhanahu wa ta'ala možemo ispravno vjerovati i iskreno i poimati samo kroz objavu. Samo kroz objavu. Jer ta riječ kul u stvari nas podsjeća da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao Muhammedu alejhiselam, pa i nama kaže reci. Reci ko je Allah. Neko nas je znači podučio ko je Allah, a to je on, Jalla wa'ala, naš gospodar, nam govori o sebi u ovoj suri. Što znači da znanje o Allahu Đelešanu, ispravno znanje i ispravno vjerovanje, ne možemo dokučiti bez objave. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je, znamo, prije nego što je postao poslanik, godinama i mjesecima odlazio u pećinu Hira, osamljivao se, bio je svjestan da onako kako žive tadašnji stanovnici Mekke i njihovo vjerovanje da je bilo pogrešno. Međutim, sam nije mogao pronaći cjelovitu istinu. Znao je da to nije u redu, vjerovao je da ima jedan gospodar, nije se nikad klanjao kipovima, ali zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ma kunta tadri mal kitabu wal iman." Ti nisi znao šta je knjiga, nisi imao objavu, niti si znao šta je pravo vjerovanje. Pa ga je Allah Đelešanu podučio i učinio onim koji upućuje na pravi put. Tako da čovjek svojim promišljanjem, gledanjem u Allahova stvorenja, razmišljanjem o kosmosu može dokučiti neka Allahova svojstva, može shvatiti da je jedan jedini stvoritelj koji je savršen, čije stvaranje je savršeno, da jedini on može stvoriti i niko drugi. Može shvatiti Allahu veliku blagodat da je on opskrbitelj, da opskrbljuje sva stvorenja koja je stvorio i tako dalje. Neke Allahove Đelešanu osobine čovjek može dokučiti razmišljanjem i treba razmišljati o stvaranju nebesa i zemlje, svih stvorenja i na taj način shvatati, to je poimati i vjerovati u Allaha Đelešanu još više. Međutim, cjelokupno vjersko znanje o gospodaru svjetova ne može biti bez objave. I ova riječ kul nam upravo nam to govori. Allah nas mora podučiti da bi ispravno ga vjerovali i poimali. Jer kroz povijest ljudskog roda mi vidimo da su ljudi zastranjivali u poimanju Boga. Pa su vjerovali u više bogova, pa su vjerovali da bogovi imaju braću, sestre, očeve, majke, sinove, kćeri, polubogove nekakve, pa da su neki ljudi imali božanska svojstva. Sva ta vjerovanja mi imamo kroz povijest ljudskog roda zastupljena. Zašto? Ljudi su lutali jer nisu se držali objave, zdravog razuma i objave. Jer kada se udruže zdrav razum i objava od Allaha Đelešanu, onda je to pravi put i ispravno vjerovanje. Primjer tome je slučaj dječaka. Jedan filozof koji je promišljao Boga naišao je
bio zabrinut za samog sebe jer nije mogao da shvati pojam božanstva i Boga i stvoritelja i prauzroka, jel, kako se to u filozofiji spominje. I onda naišao jedan dan, obalom je šetao mora i naišao na dječaka koji iskupao jednu rupu igrajući se u pijesku i onda jednom posudom uzimao je tamo, grabio u moru vodu i prelijevao je u onu svoju rupu. Pa ga pitao šta to radiš, kaže evo prelijevam ovu vodu i želim, kaže, da more prebacim, da bude samo moje, da ga prebacim ovdje u ovu svoju rupu. I kaže, tad sam shvatio i zamislio se, gledajući tog dječaka, kako jel, pokušava nešto što je nemoguće i uzalud jel, preljeva tu vodu iz mora u tu rupu, nadajući se da će preljeti cijelo more, tad sam, kaže, shvatio da moj razum nije toliko jak, nije toliko velik da bi mogao pojmiti Allah dželešan, da bi mogao pojmiti Boga u potpunosti. U nekom smislu da, u određenoj mjeri da, onoliko koliko nam se Allah dželešanu otkrio i kazao kroz svoju knjigu i koliko nam je dao razumom da shvatimo promišljajući njega kosmos i stvorenja i tako dalje. Međutim, u potpunosti Allah subhanahu wa ta'ala svojim znanjem niko ne može obuhvatiti osim on sam, dželle ve'ala, i zato je kazao u Kur'anu Kerimu وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا. Njega znanjem niko ne može obuhvatiti. Znači, u potpunosti spoznati Allah dželešanu svojim znanjem u potpunosti ne može niko osim on dželle ve'ala, samo on sebe poznaje. A dao je nama ljudima da o njemu znamo onoliko koliko on želi i koliko nama treba. Zato je u ovoj kratkoj suri od 4 ajeta Allah subhanahu wa ta'ala utemeljio principe tevhida, vjerovanju jednog Boga, utemeljio islam u ovim riječima, u kratkim ajetima ove sure, je la ilaha illallah temelj islama, da je samo jedan Bog u koga se vjeruje. Iako su kratke riječi, iako nema puno opisa gospodara svjetova, međutim, to je temelj koji nama sasvim dovoljan da Allah subhanahu wa ta'ala ispravno vjerujemo. Kul je sve to. Dalje, kul huvallahu, on je Allah. To je kao jedan odgovor ovim mršicima. Ko je tvoj gospodar? On je Allah. Allah, već smo o tome govorili, je vlastito ime gospodara. Možemo kazati prvo vlastito ime, ime koje nikad nijednom božanstvu ljudi nisu nadjenuli, nego ime koje Allah subhanahu wa ta'ala sebi uzeo. Nijedan čovjek, niti bilo kakvo stvorenje, nikad se tako nije nazivalo. I Allah subhanahu wa ta'ala nam se tim imenom predstavlja na početku same knjige Kur'ana u Fatihi. Alhamdulillah, riječ Allah je tu, jel? Allahovo ime govori ko je onaj koji tu knjigu objavljuje, čiji je govor u Fatihi i nadalje. Tako i ovdje u suri Al-Ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o sebi i počinje sa svojim imenom Allah. Rekli smo da to ime vodi korijen od riječi Allah, Bog, što znači božanstvo koje se obožava, jedini koji ima pravo da mu se ibadet čini, da mu se klanja i kome srca, za kim srca žude i prema kome streme. Allah subhanahu wa ta'ala. Kul huvallahu ehad. Ova riječ ehad, jedan, reci on je Allah, jedan, je u stvari ključna riječ zajedno sa riječu samed u ovoj cijeloj suri. I u njoj je osnovna poruka. Ehad je osnovna poruka ove cijele sure jedan. Šta u stvari znači da je Allah subhanahu wa ta'ala jedan? Bilal radijallahu ta'ala anhu, kad su ga mekanski mušici mučili u Meki, govorio je non stop ehad, ehad, ehadun, ehad, jedan, jedan. Kaže da sam znao neku drugu riječ koja ih je mogla razljutiti još više i izazvati njihov bijes, ja bi ih izgovarao. A znao sam da im to najteže pada. Zašto im je toliko teško padala riječ ehad? Zato što su razumijevali samo tu jednu jedinu riječ. I te kako su dobro znali šta ona znači u njihovom životu. Znali su da ta riječ, ako je prihvate ehad, da moraju odbaciti prvo sva božanstva kojima su robovali. Da nema više u Meki i u Kabi 360 idola, nego da je samo Allah jedan i jedini. Znali su također da sav svoj život trebaju usmjeriti ka Allahu subhanahu wa ta'ala, da trebaju prihvatiti njegovog poslanika i njega slijediti, a oni to nikako nisu htjeli. I zato im je ta riječ itekako teško padala. Ehad je u stvari iskreno vjerovanje po kome je ova sura i dobila ime Al-Ikhlas, što znači iskreno vjerovanje. Iskreno vjerovanje u jednog Boga, samo jednog jedinog i usmjeravanje svih svojih vjerskih težnji i aktivnosti prema njemu, dželle ve'ala, to jest prema njegovom zadovoljstvu.
Naravno, u našem vremenu, hvala Allahu Đelešanu, mi nemamo klasične primjere širka koji je suprotan tevhidu, suprotan vjerovanju u Allahu, jednotu, jedinost. Međutim, ima tih primjera, ali nisu toliko rasprostranjeni, naravno, kao u vrijeme poslanika sa selem. Međutim, imamo nešto drugo što ihlas također označava. A to je da mi u svim svojim postupcima, u svojim riječima, svom vjerovanju, prije svega želimo samo Allahovu naklonost i zadovoljstvo. I ništa drugo. To nam je cilj. Ehad jedan je u stvari naš cilj, jedan i jedini cilj kome stremimo, zbog kojeg sve u životu radimo. Allaha se samo bojimo, samo njega prije svega vjerujemo, samo se na njega oslanjamo, samo u njegovu milost, nadu polažemo. Dobra djela samo radi njega činimo. Sve što u životu radimo, samo tražimo njegovo zadovoljstvo, njegovu milost, njegov oprost. Samo on, samo on. E to je ehad. To je jedan princip i koncept cijelog života svakog muslimana. Da su sva njegova stremljenja usmjerena prema Allahu subhanahu wa ta'ala, nadajući se njegovom zadovoljstvu, njegovoj milosti, oprostu i njegovoj velikoj nagradi, a povrh svega njegovoj ljubavi. To bi u najkraćem bio koncept tevhida, onako kako bi ga mi trebali u svome životu primijeniti. Naravno, čovjek koji prihvati Allaha subhanahu wa ta'ala za jednog jedinog gospodara, jedinog stvoritelja, jedinog koji ima pravo da bude obožavan, jedinog koji je savršen i sveznal, onaj kao Allaha Đelešanu, kao takvog prihvati, on se njemu pokorava i on je njegov rob. Međutim, robovanje gospodaru svjetova, klanjanje njemu, obožavanje njega Đelevala nije poniženje kao što je robovanje bilo kome na ovome svijetu poniženje. Naprotiv, robovati Allahu subhanahu wa ta'ala je najveća čast, najveći stepen koji čovjek može uopće ostvariti u životu na ovome svijetu. Zamislite da ste prinuđeni da služite nekome ili da budete vojnik u nečijoj vojsci. Imate nekog lokalnog komandanta koji ima 15-ak vojnika i imate recimo kralja države koja ima 100 miliona ljudi i vojsko od milion ljudi. Kome bi se priklonili? Naravno, priklonili bi se onome koji je jači. Jel? I bila bi vam čast da budete vojnik u vojsci nekog čovjeka koji je jak, koji je ugledan, jel? Koji ima moć, koji vam može pomoći tom svojom moći i tako dalje. Tako da je, kažem, ovo jedan banalan primjer. Allahu pripadaju najuzvišeniji primjeri. Međutim, robovanje gospodaru svjetova, prihvatanje njega za jednog jedinog i stremljenje ka njegovom zadovoljstvu jeste najveća čast i najveći stepen koji svaki čovjek može postići u životu na ovom svijetu. To je kul huvallahu ehad. Reci on, Allah je jedan. Vjerovanje u jednog gospodara i njegovu jednotu, jedinost, da je on jedan u svemu i da mu niko od njegovih stvorenja nije sličan. Jer u kosmosu stvarnost, jel, imamo samo stvoritelja, u stvarnosti imamo samo stvoritelja i stvorenja. I nijedno stvorenje gospodaru svjetova jedinom stvoritelju nije ni po čemu slično. Suprotno tome je širk, a o tome ćemo, ako Bog da, govoriti u drugom dijelu emisije nakon kraće pauze. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nastavljamo druženje sa kuranskom surom Kul huvallahu ahad, kako je jedno od njezinih imena po kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominjao, ili sura Al-Ikhlas, iskreno vjerovanje. Ikhlas također može značiti da je sura čista od drugih tema, da samo govori o Allahu, može značiti da je vjerovanje čisto i iskreno. Također može značiti da je ona spas. Riječ je hlas od korijena halas ili hls, može značiti da je sura jedini način da se čovjek spase na ovom budućem svijetu od propasti. To je ovo iskreno, ispravno vjerovanje, sura Al-Ikhlas. Također ona nam ukazuje na iskreno vjerovanje u smislu kojem smo govorili u prvom dijelu emisije, da Allahu Đelešanu usmjerimo sva naša stremljenja, to je da samo se od njega nadamo nagradi, njegove naklonosti i zadovoljstvo. Što znači da čovjek prije svega u svom ibadetu, u svojim namazima, u svojoj sadaki, u svom postu i tako učenju Kur'ana i zikru, nada se nagrade prije svega samo od Allaha Đelešanu. Kako se može nadati nagradi od nekog drugog? Pa recimo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem navodi primjer toga i kaže, navodi primjer čovjeka koji će biti u hladu ili skupine ljudi koji će biti u hladu na sudnjem danu kada drugog hlada ne bude bilo, pa jedni od njih su onaj čovjek, kaže, koji udijeli na Allahovom putu tako da jedna ruka ne zna šta je udijelila druga. Znači, jednom rukom udijeli, ali toliko je sakrivao tu svoju sadaku od ljudi
da druga ruka, jel to je aluzija jedna, da ni druga ruka nije vidjela šta je on udjelio i kome i koliko je udjelio. A kamoli da priča ljudima o tome. Zašto? Zato što kad ljudi saznaju za naše ibadete, za naša dobra djela, više nas cijene. Mi imamo veće mjesto u njihovim srcima. I ta želja da imamo mjesto i status u društvu kod ljudi može poremetiti našu iskrenost u vjerovanju i u postupcima. Pa da naša vjera, naš islam ne bude iskren. Zato su recimo muslimani iz prvih generacija, za neke od njih se spominje, znali su klanjati i godinama noćni namaz u svojoj kući svaku noć, međutim niko iz njihove porodice od supruge ili od supruga i djece nije znao da oni to čini. Nisu nikome htjeli pokazati taj svoj ibadet. Neki su umrli pa bi se tek poslije njihove smrti znalo da su 10, 20 i više porodica u svom gradu, u svom selu svaki mjesec opskrbljivali, niko za to nije znao. Pomagali su im financijski, tako dalje i tako dalje. To je ta iskrenost, da iskreno samo od Allaha nagradu tražimo, a ne želimo od ljudi da o nama lijepo misle, da imamo lijepo mjesto u njihovim srcima zbog našeg dobra ibadeta i naših postupaka. Nego je svo naše stremljenje, sva naša želja, sva naša nada usmjerena ka Allahu i njegovom dželevala zadovoljstvu. To je jedan i to je iskrenost i to je tevhid, koncept života i u privatnom i na privatnom nivou, jel, i na društvenom kao zajednice muslimana, sve je utemeljeno na tevhidu, na tome da Allah subhanahu wa ta'ala jedan jedini gospodar, stvoritelj, Bog kome se ibadet čini, jedini koji je savršen, dželle vala. Drugi ajet Allah subhanahu wa ta'ala kaže Allahu samet, Allah je as-samet. Šta znači as-samet? Kod nas je prevedeno Allah je utočište svakom. I to je ispravno. To je jedno od značenja riječi as-samet. Mada u širem smislu riječ samet znači neovisan, o bilo čemu. Onaj koji utočište svakome, on nije ovisan od ljudi, nego su oni ovisni o njemu. Sva njegova stvorenja ga moli, kako kaže Jalla wa'ala, jes eluhu men fisema vati wal ard. Njega mole oni i koji su na nebesima i na zemlji. Od njega traže oni i na nebesima i na zemlji. Svi mole Allaha subhanahu wa ta'ala, sva stvorenja. I on je utočište svakome. To je jedna velika uputa, jedna velika poruka ove kuranske sure. Kada je učimo i kada smo u potrebi, kad imamo potrebu da od nekog bilo šta zatražimo, da se sjetimo da je Allah utočište. Ne ovaj ili onaj, vlasnik, vladar, imućan, ugledan, utjecajan i tako dalje. Ne, nego Allah subhanahu wa ta'ala. Njemu se treba okrenuti i kod njega utočište zatražiti jer njega moli svi na nebesima i na zemlji i on voli kada se moli i kada mu se dove upućuju i ljuti se na one koji odbijaju da Allah subhanahu wa ta'ala da se njemu obrate. To je jedno značenje, također on je neovisan i potpun i savršen. Od te njegove neovisnosti da nema potrebu za hranu i pićem, kao što to ljudi imaju, pa imaju i stomačnu duplju koja im je potrebna da bi primili tu hranu i piće. Allah subhanahu wa ta'ala neovisan o svemu tome i ne može se porediti, ljudi se s njim u tom, ni u kom smislu, pa ni u tom ne mogu porediti. I to znači riječ as-samet, onaj koji je potpuno neovisan o ljudima, koji utočište svakome, o bilo kome od svojih stvorenja, koji utočište svakome od svojih stvorenja i koji je savršen i potpun. To je u najkraćem značenju riječi samet, Allahu samet i po njoj je jedno od imena ove sure jeste došlo upravo po ovoj riječi, po Allahom lijepom imenu samet koji se samo na ovom mjestu u Kur'ani Kerimu spominje i potom je ova sura također izuzetna i posebna. Nadalje nam Allah subhanahu wa ta'ala spominje u dva ajeta, spominje nam okvire, to je spominje nam kako ne smijemo poimati gospodara svjetova. Kako naše vjerovanje ne smije biti i poimanje Allaha subhanahu wa ta'ala. To jest stavlja u okvire i ograničava poimanje uzvišenog gospodara. U prva dva ajeta smo imali šta Allah Dželešanu jeste. On je ehad, on je Allah ehad i samet. A u druga dva ajeta imamo šta nije. Nije rodio i nije rođen i nije mu niko ravan. To su okviri u kojima treba da bude naše poimanje i vjerovanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Zašto nije rodio? Zato što je kroz povijest ljudskog roda bilo uvijek vjerovanja kod raznih naroda da Bog ima dijete. Kurejšije, to jest mekanski mušici su smatrali da su meleki Allahove kćeri. Neki židovi drže da je Uzer sin Allahov, znamo da je kod kršćana zastupljeno vjerovanje da je Isa alejhi selam, Isus Božji sin. Tako da ne samo tu i prije tih svih vjerovanja i naroda bile su zastupljene razne religije kroz povijest ljudskog roda gdje je bilo vjerovanja da je
neko kćer ili sin Boži i tako dalje, da su polubogovi, da imaju Božja svojstva i tako dalje. Zato Allah Đelešanu ovim ajetom to jasno negira. I stavlja prvo Lem Jelid nije rodio zato što su ljudi više govorili i više vjerovali kroz povijest da Bog ima dijete, nego da je Bog rođen. Pa onda kaže Lem Juled i nije rođen. Onaj ko nije rodio i nema potrebu da neovisan je od djeci, naravno da nije i rođen. Allah subhanahu wa ta'ala je prvi i posljednji. Ne može se gospodar svijeta ograničiti bilo čime, pa niti rođenjem, niti rađanjem. To njemu ne priliči, dželle vala, on je visoko iznad toga neovisan i bez potrebe za onim za čim ljudi imaju potrebu da budu rođeni i da imaju djecu i potomstvo. Allah subhanahu wa ta'ala se ne može porediti sa ljudima. Lem jelid ve lem juled. I na kraju, velem je kullahu kufuvan ahad, i nikomu ravan nije. Da se potvrdi da kako god gospodara zamisliš, on nije takav. Kako kaže Imam Ghazali, kako god zamisliš Allaha, kako god ti misliš da on nije takav. I Allah subhanahu wa ta'ala nas i ne poziva da ga zamišljamo kako izgleda i da o njemu u tom smislu razmišljamo, nego da promišljamo njegova lijepa imena i uzvišena svojstva. Da ga tako poimamo i da ga tako vjerujemo. Onako kako se on u Kur'an i Kerimu i kroz jezikom svoga poslanika sallallahu alejhi ve selleme nama predstavio i svim ljudima predstavio. Jedan advokat američki koji je bio kršćanin i odgojen u kršćanskoj porodici, primio islam, upitan je koji je to ajet ili koji su to ajeti koji su na tebe najveći dojam ostavili i koji su ti u stvari predstavili islam i uvjerili te u ispravnost dini islama i poimanja Boga u islamu. Pa je rekao da je to sura Al-Ikhlas. Da je upravo ona njemu dala ispravnu sliku kako da Allah subhanahu wa ta'ala treba da vjeruje i kako u kojim okvirima njegovo vjerovanje i poimanje Boga treba da bude. Velem je kullahu kufuven ehad, i nikomu ravan ni u čem nije. Naime, ako u ravan Boga, gospodara uzvišenog, stavimo bilo koje stvorenje u bilo kom njegovom svojstvu, mi smo počinili širk. Ili ne daj Bože da Boga spustimo u tu razinu. Kao što ćemo naći u nekim priječnim objavama da se neko hrvao s Bogom ili da se Bog umorio, što je nezamislivo. Allah subhanahu wa ta'ala ne može se umoriti kao ljudi i niko od njegovih stvorenja ne može ni pomisliti da se može s njim hrvati. Allah subhanahu wa ta'ala je visoko iznad toga. Tako da mu niko ravan nije. Šta znači da mu neko stavi u ravan neko njegovo stvorenje? Jednostavan primjer u našem životu koji imamo u svakodnevnici i ko najveće pođe listat koje kakve kanale, naletit će na to definitivno. A to je da ljudi vjeruju kako određeni gatari, proroci i tako dalje znaju šta će se desiti u budućnosti. Poznavanje budućnosti je Allahovo znanje koje nikome nije dao. On jedini dželle vala zna šta će se desiti u budućnosti. I znaju od njegovih stvorenja samo ona kojima on to dadne, eventualno neki meleki kojima Allah Đelešanu naredio da zapišu onaj eđel ili nekakve detalje iz budućnosti svojih robova i tako dalje. Međutim, ljudima nije dao da znaju šta će se desiti u budućnosti. Nije nam dao da poznajemo budućnost. Onaj ko tvrdi da poznaje budućnost, on laže i on se poistovječuje i sebe diže na ravan Boga, jer samo Bog, dželle vala, zna, Allah uzvišeni zna šta će se desiti u budućnosti. Onaj ko mu vjeruje, ko tako čini, i onaj ko mu vjeruje, počinio je širk, najteži grijeh, jer je u ravan Allah subhanahu wa ta'ala podigao neko od njegovih stvorenja bespravno. Nijedno stvorenje nema pravo da se poredi sa Allahom subhanahu wa ta'ala u bilo kom od njegovih svojstava. Ljudi mogu biti milostivi, mogu imati neko znanje koliko im Allah dao, mogu oprostiti nekome, znači mogu biti plemeniti, jel? To su svojstva lijepa. Međutim, u tim svojim svojstvima ne mogu se porediti sa Allahom Đelešanu koji je najplemenitiji, koji najviše prašta, koji je najmilostiviji i tako dalje. Tu nema usporedbe nikakve. Evo, ovo sa poznavanjem budućnosti je jedan jednostavan primjer šta je širk i šta znači da nekoga smatramo Allahu ravnim. Mekanski mušici su naravno otišli dalje, pa su se klanjali, kurban činili, hađ obavljali i tako dalje. Sve ono što se Allahu smjerava su radili, jel, tražili od svojih tih kipova da im pomognu, da ih izliječe, molili od njih oprosta i tako dalje. Sve ono što je samo Allaho. Kažemo, danas u našim sredinama nemamo takvih primjera, međutim, evo jedan od najupečetljivije je poznavanje budućnosti. Zamislite čovjeka
Da približimo šta u stvari znači širk i šta je nezahvalnost u širku. Zašto je to toliki grijeh? Zamislite čovjeka kojem je drugi spasio život rizikujući svoj. Allahu pripada najuzvišeniji primjer, ali evo ovo je jedan primjer jednostavan kojim nadam se da će se približiti značenje robovanja Allahu Dželešanu i zašto on jedini zaslužuje da mu se zahvaljujemo i robujemo. Zamislite čovjeka koji je drugom spasio život rizikujući svoj. I sad taj koji je spašen, naravno, želi iskazati zahvalnost, želi i on na neki način uzvratiti uslugu, to jest biti sluga dotičnom cijeli život, pomoći mu gdje god može i tako dalje. Međutim, umjesto tome koji ga je spasio, on svu svoju zahvalnost i svo svoje služenje usmjerava nekom drugom koji uopće nema veze s tim. Nekom potpuno drugom čovjeku. I njemu se zahvaljuje i njemu se nudi da mu pomogne kad god treba i njemu služi za što god treba. A onom je koji mu je stvarno učinio najveće dobro je spasio mu život svoj rizikujući. Njega zaboravlja, zanemaruje ili mu se minorno ili mizerno zahvali. To je nepravda. To je nezahvalnost. To je zulum. I onaj ko Allahu subhanahu wa ta'ala se ne zahvaljuje i ko njemu ibadet ne čini, ko se njemu ne klanja, nego nekom je drugom, ko ne traži Allahovo zadovoljstvo, nego zadovoljstvo nekog od njegovih stvorenja, čini najveći grijeh, najveću nezahvalnost i širk koji je najteži grijeh koji čovjek može počiniti i koji Allah subhanahu wa ta'ala neće nikome oprostiti bez da se iskreno pokaje. Zato nikomu ravan nije i niko se sa Allahom Dželešanu ne može porediti. Na kraju, molim Allah subhanahu wa ta'ala da prilikom učenja i čitanja ove sure, a vjerujem da i svaki dan, svaki musliman makar nekoliko puta prouči, da nam naumpadne makar par poruka i makar jedna poruka koju ona nosi od vjerovanja u Allaha jednog i jedinog. Šta znači jedan? Da je cijeli naš koncept života usmjeren ka vjerovanju u jednog gospodara svjetova. Da je on jedini utočište, da se njemu obraćamo i da njega dželle veala molimo i da ga poimamo onako kako mu priliči, kako nam se on predstavio u Kur'an i Kerimu i da nikog od ljudi i njegovih stvorenja sa njim ne poredimo. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas uputi ka razumijevanju njegove knjige i upiše nagradu za učenje, čitanje Kur'ana i promišljanje njegovih ajeta. Amin, ja rabbel alamin.